Lijep pozdrav svima, moje ime je Toni Milun, radimo primijenjenu statistiku u MS Excelu, autora, po knjizi autora Milana Papića, nakladnik Zoro. Današnja lekcija su skupni indeksi. O čemu se radi? Evo jedan posve jednostavan primjer. Što znači skupni indeks? Mi imamo voće, imamo jabuke, kruške, banane, mango itd. I sad svako voće ima svoju promjenu cijena. Znači, jabuke poskupile su, na primjer, iz 2009. do 2010. nek su poskupile 10%, banane 5%, kruške 10%, recimo mango 30% itd. Kako izračunati kolika je ukupna promjena cijena voća? Je li dovoljno samo gledati, uzeti sve vrste voća i vidjeti koliko je poskupljenje pojedinog i na račun tih podataka izračunati ukupnu promjenu cijene? A da biste to shvatili, zamislimo skroz jednu jednostavnu situaciju. Da na hrvatskom tržištu postoje samo dvije vrste voća. Zamislimo da postoje samo jabuke i mango i da se jedu upravo u ovakvim količinama. I sad imamo situaciju. A te količine su ovako. Recimo, 1000 kilograma jabuka se pojede negdje u nekom gradu. Cijene u 2009. su bile 10 kuna, a u 2010. je jabuka poskupila na 11 kuna, dakle 10%. U međuvremenu mango je poskupio sa 30 na 60 kuna, to je 100%, s tim što se manga jede dosta manje. Pitanje je, je li to znači da samo gledamo, da trebamo gledati ove cijene 10% i 100% i sad od toga izračunati neku aritmetičku ili geometrijsku sredinu ili šta god. I hoće li onda taj broj predstavljati ukupnu promjenu cijena ukupnog voća? Odgovor je ne, zato što nije sve jedno koliko kojeg voća jedemo. Jabuke moraju više sudjelovati u promjeni cijena voća zato što njih više jedemo. Dakle, i količine se uzimaju u obzir. Znači, ne samo cijene, nego i količine. I šta ćemo mi sad učiniti? Sa P0 smo označili cijene u početnoj ili baznoj godini, P1 u tekućoj ili konačnoj, a količine su prodane u obje godine jednako, recimo, pretpostavimo tako, 1000 kg i 50 kg. Ono što ćemo mi sad učiniti je formirati nova dva stupca u kojem ćemo izračunati koliko je ukupno novca potrošeno. Na jabuke u 2009. 10 kuna po kilogramu puta 1000 kg, dakle to je 10.000 kuna. Za mango ne moram posebno računati, samo razvučem ovu čeliju, označim, dođem u donji desni kut da dobijem crni križić i povučem. Dakle, 10.000 je bilo C4 puta E4, C4 puta E4, 1500 je C5 puta E5, dakle 30 puta 50, 1.500 kuna potrošeno ukupno na mango. P1 puta Q, koliko je potrošeno na jabuke i mango sljedeće godine? Jednako je cijene u toj godini puta količina i razvučemo i to je to. 3000 kuna je potrošeno na mango. Ajmo zbrojiti. Ovaj je ovdje broj, označimo obje čelije, gdje je ikonica, evo ga, autosum. 11.500 kuna je potrošeno na voće u 2009. U 2010. kad zbrojim, 14.000 kuna. Učili smo pojedinačne indekse. Dakle, idemo izračunati koliki je indeks promjene cijena. Dakle, jednako je ukupna količina puta cijene u 2010. kroz, kad podijelimo koliko je novca potrošeno u 2009. i puta 100, i mi ćemo dobiti, to će nam predstavljati verižni indeks. 121 cijelih, ako ga stavimo na dvije decimale, dakle da nađem nulice, evo ga, dakle, cijene u 2010. su porasle u odnosu na 2009. za 21,74%. I pritom mislim općenito na cijene voća. Dakle, da zaključimo, jabuke su poskupile 10%, mango 100%, zajedno jabuka i mango su poskupili 21,74% zato što utjecaj poskupljenja jabuka je mnogo veći jer su količine prodane mnogo veće. Evo, to je jedan primjer, pojednostavljeni, o čemu se zapravo u stvarnosti radi. Da se i količine mijenjaju, dakle, nije sve jedno i ove utjecaj cijene će utjecati na količine. U 2009. i 2010. prodane količine ne moraju biti jednake. Međutim, ako mene zanima
promjena cijena voća, onda ja moram fiksirati količine na određenu godinu. Kako to izgleda i šta u tom slučaju moramo napraviti? Idemo riješiti primjer 8.12. Evo, imamo 4 vrste voća. Banane, jabuke, kruške i mušmule. Imamo cijene pojedinih vrsta voća u 2002. 2003. Vidimo da su banane poskupile sa 7 na 9 kuna, a prodane količine sa 1600 su se povećale na 1700 tona. I sad za svako voće imamo posebno. Ono što ja predlažem je da uđete u svaku ovu pojedinu čeliju, cijene u 2002. i da na kraju upišete P0, jer to su cijene u početnoj ili baznoj godini. Vidite, ako se tu sad ne vidi taj P0, možemo učiniti sljedeće. Ili proširiti malo stupac, ili smo mogli redak. U 2003. cijene su uvijek P, to je u tekućoj ili konačnoj godini, P1. Isto malo proširimo. Dobro, količine ćemo također označiti sa Q0 i Q1. No, iskreno mislim da je vama ovdje sad najzanimljivije, a šta su to mušmule? Pa prije nego krenemo na rješavanja, pogledajte sljedeći video u kojem ćete saznati što su to mušmule.